Moram te pitati to, Dražene, a samo mi nemoj reći, bojite, teško je to odgovor. Šta je, kakav je odnos bio sa Vjekom Lokicom? Vrhunski. Vrhunski. Znači, Lokica je dobar trener i dobar čovjek. I sigurno da ta suradnja, mi smo spojili dva iskustva i to smo u početku i rekli. Njegovo trenersko iskustvo, moje iskustvo kroz kontinuirani rad sa mladim igračima i praćenju tog rada. Ja ipak sam tamo 10 godina, volim nogomet, živim nogomet. Pratio sam sve trenere gotovo u 100%-nom angažmanu kroz treninge. I jednostavno smo spojili dva iskustva. Zasigurno bez Lokice to ne bi bilo jednostavno. Ali dobro, kažu zidovi da je bilo iskrenja među vama. Pa gledajte, gdje god ima rada i emocija, ima iskrenja. To, ljudi žive u zabludi, mislim, kako nema iskrenja. Iskrenja ima svugdje. Znači, svi mi živimo život kroz različite oblike, da li je to obitelj, da li je to posao, gdje to nema iskrenja. Mislim, dobro, ali što čovjeka vuče kad je predsjednik kluba koji ima svoju razinu, Zagreb ima svoju, na karti Hrvatski itekako visoko rangiran, četvrta ili peta stepenica, možemo i sad reći, sigurno je, predsjednik kluba spustio se na teren. Pa gledajte, velim, moje iskustvo 10 godina kroz nogomet... Je li nešto vuklo dole da će to donijeti? Ma jednostavno je to bio takav trenutak gdje je cilj bio prevelik, ogroman. To je momčad od 21 godinu, prosjek koja se upustila. Mi smo donijeli takvu odluku da ta momčad je sposobna se izboriti i da će to iskustvo... jer mi u prvu ligu smo ušli i imamo ozbiljan potencijal. Da, to je blago. To je blago. Sa 21 godinom uspjela to napraviti, ona zasigurno može ozbiljno registrirati u prvoj ligi. Moje iskustvo kroz rad sa svim trenerima jednostavno bilo takvo da ja jednostavno sam odlučio staviti to na svoja leđa. I tu nije bilo ni prostora, milimetra da sam mogao... Da je došao i Van Gaal. Ma da je došao Sveti Petar. Dobro. To je jednostavno bilo nešto što sam odlučio staviti na svoja leđa i iznijeti taj teret. Dobro, Dražene, šta, evo, čuli smo Vjeku Lokicu, kaže stav moj uprava zna, priopću ga nakon, je li on odlazi? Ma nemam pojma, vjerujte mi. Znači, mi, inače moj, od kada radim u nogometu i inače to moj svjetonazor, znači kad završi zadnje kolo u ponedjeljak, u neko doba se sjeda, rade se analize, razgovori, što su ciljevi, gdje se pogriješilo, gdje se nije pogriješilo i tako dalje. Znači još ništa se ne zna? Ma, apsolutno ništa. Tu nema dileme. Dobro, znači to postoji mogućnost da ostane Lokica. Sve je otvoreno. Sve je otvoreno. Odlično. Ajmo sad onome što me zanima. Je li pogreška bilo dovesti Čiru Blaževića u klub? Ne govorimo Čiro kao institucija, nego Čiro na terenu. Da li bi Dražen sa Čirom nešto napravio? Ma ja sam to rekao jednom prilikom i zgodom. Mi smo već 5-6 godina, 5 godina u silaznoj putanji. Aha. Znači, mi smo imali ovih priča sa Bečkog dvora previše i, pardon, i tu se dosta griješilo, pokušavalo razno raznih utjecaja. Mi smo izloženi ozbiljnim utjecajima izvana u radu kluba i mi smo jednostavno bili na nizbrdici da je došao Mourinho, nas ne bi spasio. To je toliko sve dobilo jednu dimenziju u negativnom smislu poljuljanih odnosa i među igračima i lutanja u svim tim pokušajima. Tako da, ako itko to mogao, je Čiro. Nažalost, nije ni on. Da.